Koji su najčešći simptomi adenokarcinoma jetre? Za mnoge pacijente, uhvaćenje adenokarcinom jetre i započinje liječenje prije nego se pojave simptomi bolesti. Razvijene zemlje često pregledavaju rizične pacijente, kao što su oni s cirozom jetre, u redovitim razmacima kako bi uhvatili adenokarcinom jetre u njegovim ranim fazama, kada je on najviše tretiran. Rijetko Pacijent s ovom vrstom raka može imati žuticu, gubitak težine ili oticanje, iako su ti simptomi češći u kasnijim fazama bolesti. Kako napreduje adenokarcinom jetre, pacijenti mogu također osjetiti bol ili promjenu protoka krvi oko jetre. Iako mnogi ljudi koji su pogođeni adenokarcinomom jetre neće imati nikakve znakove bolesti, Postoji i nekoliko simptoma koji mogu upozoriti liječnika ili pacijenta na moguću prisutnost raka. Jedan od mogućih simptoma je žutica, što je žutilo kože, iako se to može pojaviti kao posljedica mnogih vrsta neispravnosti jetr ili abnormalnosti. Osim toga, gubitak mišićne mase koji nije povezan s manjanjem razine aktivnosti ili bilo kojom drugom vrstom bolesti može biti pokazatelj adenokarcinoma jetre. Može također biti prisutna oteklina u trbuhu oko jetre. U slučaju adenokarcinoma jetre, to je često rezultat stanja zvanog ascites, koje je nakupljanje tekućine u trbušnoj šupljini. Tumori u jetri često sadrže mnogo krvnih žila, što može dovesti do brojnih simptoma povezanih s protokom krvi u tijelu pacijenta. Ako tumor blokira glavnu krvnu žilu, kao što je portalna vena, može uzrokovati povišeni krvni tlak u obližnjim krvnim žilama jer se krv preusmjerava kroz ove alternativne putove. Povećani pritisak može uzrokovati pucanje žile što može stvoriti ascitas koji su ispunjeni krvlju umjesto čistom tekućinom. Povećani pritisak i dodatni proto krvi u tumore jetre olakšavaju slušanje protoka krvi kroz tetoskop. U kasnim fazama adenokarcinoma jetre, pacijenti često imaju više nuspojava. Bol u jetri je moguć tijekom kasnih stadija bolesti i obično ukazuje na veliki tumor. Pacijenti također mogu doživjeti gubitak težine i izloženi su većem riziku od gubitka mišićne mase dok rak napreduje. Vrućica može biti prisutna dok se pacijent pokušava boriti protiv stanica raka. Ako je tumor zahvaćen žučnim kanalom, također je vjerojatno da će vidjeti znakove žutice u koži ili očima pacijenta.